Nikad nemojte pokušavati igrati igru The Closet Game. To je igra u kojoj uđete u ormar, sjednete, zatvorite vrata od ormara do kraja, dok je u vašoj sobi potpuni mrak, također kao i u ormaru. Zatim upalite jednu svijeću i kažete: pokaži mi svjetlost ili me ostavi u tami. Ako vam se svijeća ugasi, odmah ćete početi nešto čuti da šapće iza vas, ali automatski odmah morate upaliti novu svijeću. Ako ne upalite brzo svijeću, to nešto što je iza vas i što još uvijek šapće će vas povući i ostaviti vam veliki ožiljak, odnosno plavicu na ruci ili na ramenu. Zatim sa upaljenom svijećom izađete iz ormara, nikako se ne okrećete i ne gledate natrag u ormar, samo ga zatvorite. Nakon svega toga morat ćete uvijek imati upaljeno svjetlo u sobi, zato što ćete inače u protivnom dok spavate nešto vidjeti da vas gleda iz ormara.